upravo gledalac koji se juče javio se sa Zvezdara, iz Mirijeva tačnije, i požalio se na rad komunalnih preduzeća i njihovih podizvođača, odnosno, kako kaže, na postupanje posle završenih radova. Kaže da je sa obe strane raskrsnice Miroslava Krleže i Pupinove ostavljen pesak i šljunak, razbijen beton, neraščišćeni trotoari, pa pita da li i ko uopšte kontroliše rad komunalnih preduzeća, bilo da je reč o Vodovodu, Beograd putu ili nekom drugom komunalnom preduzeću. Dakle, priča nije nova, nije retkost, nažalost, da se dešavaju upravo takve stvari i da se nakon obavljenih radova ulica, trotoar, kolovoz ne vrate u prvobitno stanje. E sada, za takvu vrstu inspekcijskog nadzora zadužena je gradska komunalna inspekcija, kojoj se može prijaviti svaka nepravilnost koju uočite u radu gradskih komunalnih preduzeća. Oni se nalaze u ulici 27. marta 43, a njihov broj telefona je 3227 000, dakle 3227 000, takođe i 3309 760 i 3309 762 od 7 do 22 časa. Vi možete prijaviti, ali naša ekipa svakako će izaći tamo i zabeležiti i snimiti to što se dešava, jer očigledno da nije dovoljno samo da građani zovu i da jave i ukažu zapravo na ovakve nepravilnosti.